Dragi gledatelji, lijep pozdrav. Kako će izgledati arhitektura u budućnosti? U emisiji Art a la carte večeras otkrivamo i kako se može za malo novca, vrlo brzo, e da i bez idara, sagraditi kuću. Zatim, kako u projektiranom virtualnom uredu možete iznajmiti, na primjer, stol za sastanke. Uz teze o novom normalnom u arhitekturi, baš dobro ide film koji smo za vas izabrali, dokumentarističko putovanje kroz život i dijelo pionira moderne arhitekture Alvara Alta. Jer kaže, zašto graditi obično kad možemo stvoriti raj? A ako je arhitektura bez granica, naš gost pita je li sve bilo arhitektura? Moj gost je arhitekt Bruno Juričić. Bruno, dobrodošli u emisiju Art a la carte. Hvala na pozivu i dobro večer. Arhitektura bez granica, je li sve bilo arhitektura naziv je vašeg doktorskog rada? Onda većinu te znanstvene karijere zavidne stekli ste izgradili u Americi, pa ste nastavili graditi u Abu Dhabiju i Dubaju. Ja sam to sad sve nekako pokratila i zaključila da ste se otprilike nakon 15 godina vratili u Hrvatsku, u rodnu pulu, osnovali svoju tvrtku i na čemu ste sad? E, pa je, to je sve što govorite točno. Jako bilo pet godina prije povratka u Hrvatsku sam bio u Los Angelesu, prije toga sam bio u Europi i u Beću, tako da je ta neka moja, ajmo reći, akademska karijera podijeljena u neke dvije faze e, beč Austrija i Los Angeles. Da ne, se je, ja u Veneciji se završili Ja sam završio u Veneciji, završio poslije postdiplomski u Beću, u Abu Dhabiju i onda ta neka migracija u Ameriku i taj jedan e, povratak, ajmo tako ga nazvati, natrag doma, što u suštini nije niti bio povratak, nego neka ideja da se iz e, ambijenta koji je meni drag i, i familijaran ovaj, operiramo ili pokušamo operirati na nekoj globalnoj skali. Jer e, to se podudara sa pobjedom na natječaju za arhitektonsko rješenje za kampus Infobipa u Vodnjanu. To je bio taj neki trigger za povratak, ali istovremeno pokrećem sa partnericom Jun Wang u Šanhaju, ovaj studio, znači na kojem se mi pokušavamo onda pozicionirati na tom nekom kineskom tržištu. Tako da te neke dvije, ta dva segmenta, ajmo to nazvati Europa i Kina, se podudaraju i pokušavamo biti aktivni. Na vaše pitanje na čemu trenutno radimo, pa radimo na puno fronta. Ponajviše, nakon nekog jasno, nažalost, ove ovaj situacije sa COVID-19, korona, Pandemija bio jedan duži period između drugog i sedmog mjeseca prošle godine kada ono, praktično nije sve stalo, ali nije se puno niti događalo. Tako da je Kina doživjela jedan, jedan ovaj zastoj ili barem mi, ajmo reći ko arhitekti, što nam je u suštini bilo i fantastično da promislimo neke modalitete ovaj, pozicioniranja na tržištu, isfiltriramo neke potencijalne natječaje i potencijalne ovaj, privatne klijente koje ovaj želimo kontaktirati zato što način na koji operiramo jedan je kroz arhitektonske natječaje što ajmo reći 70%, posto nekog, nekog angažmana nekih tridesetak posto su neke inicijative di mi vidimo priliku pa se ovaj, javimo kontaktiramo klijenta pošaljemo naše profile ideje i tako stvari mislim to je normalna praksa i ovo tu u, u hrvatskoj trenutno evo jedan, jedan projekt koji mi je stvarno ono jako dragi i na kojem e, radimo i angažirani smo jako. To je ovaj, e, jedan prodajni, prodajni dućan, crtica, centar u Masliniku. To je jedan od većih Maslinika u Istri od 80 hektara. Zove se Ojo Vivo. Zašto mi je to nešto atraktivno? Zato što klijent je neku, neku ruku iluminiran. Na način da stvarno želi da se napravi nešto što je autohtono. Mislim u to nekom arhitektonskom oblikovnom segmentu ali da, da, taj, da ta priča, da se postavi pitanje šta je to ist, istinski e, istarsko, crtica mediteransko, sa svim onim poslije slojevitostima što ima Istra i Pula, jer je maslinik između vodnjana i pule, a to je ta neka naša i mitalevropska kultura, znači jedna, jedna duboka i, i kompleksna prožetost tih, tih, tih priča. E, to, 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 to je došlo do, do jednog zaključka da se ne vraćamo na neke segmente e, priče ili asocijacije indeksiranja iste na nešto što je rustično, e, u opoziciji na taj neki mediteranski aspekt e, ovaj, obale, nego sam se vratio u tom promišljanju na doslovno na protoarhitekturu, ajmo tako reći. Znači na, na segment dolmena i na nalazište e, dolmena te neke arhitekture prije nego što smo to i zvali arhitektura. I tako da smo počeli raditi, koncepirati taj arhitektonski oblikovni funkcionalni segment i estetiku kroz, kroz tu priču protuarhitekture, da ne uđemo u neke već ovaj, konzumirane ajmo tako reći tipologije ili oslovljavanja kako ljudi percepiraju šta je Istra. Do konačnici damo jednu novu estetiku. Ne? To je sada u fazi razrade, neke segmenti su izgrađeni, nešto, nešto ovaj, ide dalje. Evo, s razlogom ću sada spomenuti binale arhitekture u Veneciji. Naime, vi ste 2018. bili izbornik, koautor izložili ste oblak Pergolu 30 km isprintane linije čipke od termoplastike mm -hmm. i danas printate 3D printerom u betonu i čini mi se da to je isti način razmišljanja. Je, taj, znači, postoji ovaj naš angažman u tom segmentu kao neki nastavak, ajmo reći, ovaj, kontinuitet priče sa Bienale. Ko što je sama, m, sam venecijanski padiljon pa. i Cloud Pergola ili Oblak Pergola isto je bio, proizvod jednog istraživanja prije. Tako da jako mi uh, uvijek trebate neke stvari uh, kapitalizirati na nekim istraživanjima ali nikad ne zaboraviti taj RD, taj research and development. Tako da to postoji jedan kontinuitet uh, ne samo istraživanja uh, tehnologije 3D printanja i prelaza sa ajmo reći uh, rada, sa 3D robotima, sa robotima u, u, u robotskim rukama u tri dimenzije sa termoplastikom. To je jedan drugči način printanja, pošto onda doslovno se struktura te niti se tako kažem, da tako kažem, kreiraju i printaju tri dimenzije. Ne, to dopušta taj termoplastika, topline, hlađenja i, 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 i tako dalje. E, printanje u betonu je podložno drugim, da tako kažem, aspektima. To je to je e, dvodimenzionalni layering e, radi se sa slojevima, znači to više nije trodimenzionalno printanje, nego to je sad printanje e, kroz lejere, jer beton se drugčije ponaša, ima neki svoj drukčiji e, vremenski okvir hlađenja, performanse i slično. E, ono što je isto tu važno u tom nekom kontinuitetu, u suštini su neki ljudi ostali iz prijašnjeg tima, a... E, a to je ovaj, Henry Untermaier. Henry Untermayer je francuz, on je bio inženjer iz ove Arupa, pošto nam je ove Arup, jedna od najvećih svjetskih firma za inženjering, bila ovaj, supporter i napravila je statičke proračune, znači cijeli inženjering ovog instalacije. U vremenu Henry izlazi iz ove Arupa, želi pokretati neke svoje ovaj start-up priče jer je sudjelovao ovaj u nekom inkubatoru u Londonu za, za mlade poduzetnike u tehnologiji. E, mi nastavljamo tu konverzaciju oko, oko 3D printanja u betonu, rade se neki prototipi, razmišlja se kako dalje. I onda umeđu vremenu putem isto jednog mog kolege, gdje sam ja bio jedno vrijeme asistent ovaj, na fakultetu u Los Angelesu, Kivi Sotoma, Ove, dolazim do upoznajem, dolazim do kontakta od jednog indica koji radi svoj doktorat na 3D printanje. On je i co-founder co ili suosnivač firme Hyperion Robotics i onda Henry, ja i on se zove Ashish, indijac. Mi počinjemo razmišljati o, ovaj, o nekom zajedničkom projektu jer svatko od nas ima ajmo reći, jedan segment znanja, ne? Uh -huh. da, da se to nekako objedini. I sad ta priča je malo duža, ali u kraće to je na kraju i proizvelo jednu ideju da se uzme uh, ta neka istarska tipologija kažuna i da se onda to elaborira i pretvori u neki ko neko, neki kokun, neko jaje, opet ta neka protoarhitektura uh -huh. koja se vraća, koja onda se pokuša reinterpretirati u, kroz novu tehnologiju. Tu smo ne. napravili taj prototip... Uh, Nismo ga u konačnici sprintali. Printali smo segmente istog da možemo verificirati neke statičke ovaj, ili strukturalne performanse, ponašanja. Imali smo svojedobno jedan razgovor sa jednim važnim muzejom u Hrvatskoj ovaj, prije korone i u konačnici radi pandemije, korone, prihoda, taj projekt je na tom nekom livelu ovaj, stao. Ali da, međutim u svijetu se događaju uh, velike stvari zapravo mm. sa 3D printingom u yeah. betonu. Naime, printaju se kuće za stanovanje. Ja se sjećam da sam nailazila na naslove nizozemci nemaju dovoljno zidara pa su počeli printati kuće. Oni sad printaju i mm. mostove. Sjećam se jednog teksta koji je vezan za Texas. Valley. Isprintali su kuću u betonu za manje od 24 sata 64 metara. Vrijednost je oko 4000 mm. dolara. Dakle, to je za nas jako mala mi ne poznamo tako nisku vrijednost mm. stambenog objekta. S druge strane, sasvim je jasno da se je riječ o uh, industrijskoj revoluciji. Uh, za taj tehnološki proces zapravo možete kontrolirati gradnju putem tableta. Jel? A osim toga omogućava mnogim ljudima kojima je potreban dom, posebno sada kad se cijela planeta mm -hmm. trese zbog potresa, yeah. uh, mogućnost stanovanja. Pa sad me zanima, di smo mi uh, ili jeste li vi na tom tragu? Di smo mi u Hrvatskoj? Printeruju li se kuće za stanovanje u Hrvatskoj? No, ovako, uh ima više aspekta na vaše pitanje. Po mojem saznanju ne. Znači što ja znam ne znam nikog koji se time bavi ovaj, da je nešto isprintao. Sa druge strane, ovo što ste vi artikulirali je imate dva aspekta u tom 3D printanju. Jedan aspekt je ovaj više istraživački u, u, vezano za ovaj padiljon koji smo vam prije u kratkim linijama predstavio. Naše istraživanje e, zna se kako se printa u botonu, već postoje i gotove e, betoni, ne morate niti više vi to osobno omješati. To je već industrializirano, ajmo ja reći, što je već nekako formatirano i normativizirano, nas je interesiralo više ući u te neke ekspresivne kvalitete, kako tu tehnologiju napraviti da dobi neku svoju poetiku i tu neku konstrukciju ovaj, ili neki konstruktivni element crtica arhitektonski kako da kažem, malo ga push the boundaries, znači vidjeti gdje to može ići, mm -hmm. zato što stvarati parabole, printati parabole, 3D u betonu je malo kompliciranije nego raditi doslovno zidove po 90 stupnja, ne? Ovaj, a ovo što vi govorite, to već postoji, to je već off the shelf uh, ovaj, rješenje. ću vam primjer evoga, uh, firma Icon uh, iz Amerike. Ona vam printa kuća o kojima vi govorite. Ja mislim da je to 30 kvadrata za 4000 dolara. Jasno, na njihovom tržištu. Vjerojatno to... se za mnogi pitaju zapravo o kvaliteti življenja u tim kućama? Pa kvaliteta, gledajte, kvaliteta življenja je vezana za dva bazična faktora. Ako pričamo o nekom o ovaj, bazičnom pogledu, ne? znači komforta i, i, i sigurnosti. Statički Sva? su sigurne, a na nivelu komforta, termičkog komforta i tako dalje, to je, to je jasno. Znači, tu nema nikakvih problema. Lako se integriraju i klasični elemente kao što su vrata, prozori, ne zahtijeva nikakva nova tehnološka rješenja ili patente. Znači, to je sad već postalo zapravo stvar sadašnjosti i koja cijenovno ovaj, je konkurentna sa nekim drugim načina, načinima, vrstama izgradnje. Sad je samo pitanje da li je to vama na tržištu dostupno i pod kojoj cijeni. Znači, to je sada tržišna priča, to više nije tehnološka priča. Ta ista firma Icon je isprintala prije možda dvije, tri godine, možda dvije sad ne, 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 ne znam točan datum, u Abu Dhabi ili Dubaju školu na dva kata od dva tri tisuće metra kvadratna ono što se ne može printati još radi se na tome sa 3D printerom u betonu su su ovaj ajmo reći horizontalne ploče. Znači printaju se zidovi onda je puno jednostavnije sa tradicionalnim načinom skefoldinga, znači oplate, ljeva se beton i opet se printaju zidovi. Ali cijela ta škola, na primjer, je sprintana sa dvoje ljudi koji su upravljali robotom. Mm -hmm. Znači, tu je ta neka e, tržišna utrka e, trenutno. Evo, na primjer, jedna stvar, sa, prije sam ga spomenuo sa kolegom na kojem smo radili na padiljonu Šiši iz Hyperion Robotics, oni su dobili puno upita iz industrije koja vam ne bi na prvu bila sacirana za 3D printing u betonu, a to je rudarstvo. Znači, rudarska industrija, ne? Minerologija. Znači, zašto? Zato što oni imaju probleme kada se rade, kada se kopaju rudnici, ide se sve dublje, vi konstantno morate onda e, reinforsati ili osiguravati taj tunel da se ne sruši. I onda oni tu vide vrijeme, trošak, komplikacije gdje se ta stvar može jednostavno doslovno automatizirati. Zato što roboti mogu kretati po šinama, onda vam se u rudnicima postave šine. Kako, se, kako rudnik ova, ide dublje ili naprede u nekoj svojoj penetraciji, tako onda se jednostavno to mm -hmm. automatski se rade e, lukovi ili koji god je taj e, presječni ovaj, e, oblik. Tako da postoji upita i puna industrija na koje ne možete asocirati. Mm -hmm. Ali rad s 3D printingom uveo je i VR način uh, prezentacije arhitekture, uh, virtual reality, mm -hmm. kako funkcionira? Pa mislim, uh, nije uveo, ali ajmo reći ovako da VR je jedna stvar koja ja kad sam krenuo na fakultetu 1997. u Veneciju, uvijek sam bio zainteresiran i izlazim iz neke subkulture ili alternativa, kako bi se rekla kod nas, znači punk, pa onda sam došao u kontakt sa cyberpunkom, pa onda sam počeo čitati uh, neke knjige, pa tada već uh, u, skraj, u drugom dijelu 90. na MIT-u već je postojala neka, ajmo reći, ovaj, priča sa naočala, naočalama VR. Inače, sad gledateljima i pokazujemo snimku gdje vi demonstrirate Aha. virtualni ured, imate VR očale. Skvaćam. To je jedna stvar koja je u devedesetima bila zapravo jako zakupila imaginaciju arhitekta, ne. Ova, i to je bilo jako prisutno u novinama AD, koje su bile možda tada najprogresivnije novine. Znači arhitekti su radili. I neka ideja oko Hypersurface i Markus Novak i puno. Tu ima sad imena koji su a, kako se kaže uskočili u, u tu priču i onda se ona nekako ugasila, kao nestala je te koordinate su nestale, priča je krenula u nekom drugom smjeru i onda se taj VR vraća. Zašto kažem, zašto sam malo to ispričao? U suštini arhitekti, ako ste vi studirali, krenuli na fakultet krajem u drugom dijelu 90-ih, vama je to poznato ako vas je zanimala tehnologija. Tako da... To je došlo u zadnjih par godina, ovaj, tehnologija se je razvila do tog stupnja da je ponajviše lako za educirati se sa tehnološke strane, ono plug and playe, kupite i počnete to ovaj, koristiti. Normalno postoji neki proces edukacije oko softvera i, i to je opet jedna dodatna priča. Zašto je važna? Ne toliko po meni ili način na koji mi koristimo oko prezentacije samo klijentima nekog projekta, mislim da to je to isto neizmjerno važno i efikasno jer se generalno klijenti i znaju gubiti uh -huh. u, u arhitektonskim nacrtima, ovako oni doslovno dožive svoju zgradu jedan na jedan, skoro jedan na jedan. I to je već rezolucija u, sa naočalama postala pa ne bih rekao fantastična, ali jedne visoke, visoke, visoke razine, nezamisliva je u devedesetima na neki način i odlična komunikacija sa klijentima, a ponajviše važnije odličan alat za arhitekte pri samom projektiranju. Ne samo kao kontrola nečeg što ste vi e, smislili, 3D nacrtali, nego pone više da počnete razmišljati, projektirati tako da ste u tom uronjeni u taj prostor. Dakle, govorimo o novim tehnologijama. Smjer e, u kojem se kreću svjetske tehnologije u segmentu 3D tehnologije. Pa sad, lijepo vas molim, možete li nam povezati umjetnu inteligenciju, blockchain tehnologiju jer sasvim sigurno dolazi do propitivanja a, vrijednosti i definicije arhitektu, definicije arhitekture uh -huh. iz temelja. Pa je, a to bi to istano, vrlo mislim, pitanje ima vaše pitanje, to tojest odgovor ima više dimenzija i one su nekako međusobno povezane i kompleksne. Ne? Um, ajmo reći da neko prisustvo AI, umjetna inteligencija ili tih e, neuronalnih, tih modela, tih neuronalnih mreža se koriste u arhitekturi i za sada u nekom istraživačkom e, milijeu. Ne? Ovaj, na način da ljudi koriste e, podatke e, prikupljene od svih mogućih e, tipologija, kao da zamislite da svaka zgrada je jedna svojevrsna ili može biti reducirana na jednu tipologiju, i mislim doslovno onda geometrijski reducirana na jedan set uh, linija. I onda se počnu ti podaci koristiti da vi dobite vani neke rezultante ili neke tipologije ili neki overlapping tih tipologija koje vi ne možete zamisliti. Znači, vi, znači ljudi u arhitekturi koriste to da dobe vani generacije serije nekih uh, uh, rješenja, ajmo tako reći, vizualnih grafičkih koji onda oni stavljaju u neku vrstu arhive ili kataloga i iz tog kataloga izvlače nešto što vide tu je važna ta uloga čovjeka ili arhitekta za sada što je najoportunije ili ima najviše potencijala za kapitalizirati u nekom projektu znači to je sada na livelu onog što se kaže formal research ili tog nekog formalnog istraživanja u, u arhitekturi. Ne, kad kažem formalno istraživanje, to nije samo puka forma, nego tu se poslije i, i, i da tako kažem, umrežuju i vide sidovi ili, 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 ili sjeme budućih funkcionalnih rješenja, načina kako shvatati, shvaćati i, i ovaj, dizajnirati prostore. Jer je uvijek težnja arhitekta je da gleda društvo oko sebe od neke globalne skale do nekih mikrobehavira, behaviors, znači, do tih načina na koji mi sjedimo za stolom, krećemo se unutar prostora, jer i kada vi sjednete, kada vi dođete u neki restoran, način na koji je postavljen stol, to je zapravo jedna, jedan društveni kod. To nije prirodno stanje. To je društveni kod, društveni konstrukt, tako i u arhitekturi. Tlocrti su društveni ovaj, konstrukti. Ne? Uvijek što ono volim reći da kuća nije arhitektonska ideja, nego politička ideja stanovanja. Ne? To, to su važne stvari za, za shvatiti kako se e, nešto što je čovjek napravio, kodificirao, normativizirao, onda ono počinje dobivati i materijalnu dimenziju. Ne? ne samo unutar jednog objekta, nego unutar aranžmana jednog objekta sa drugim. Ili unutar, ja kad kažem aranžman, mislim na arrangement ili relacije. To tako isto i sa sobe, sa, znači soba u odnosu na kuhinju, u odnosu na dnevni boravak. To je isto jedan društveni konstrukti, povijesni konstrukti tako. Ono što arhitekti pokušavaju je prvo morate imati neku konceptualnu navigacijsku mapu da možete shvatiti da je to konstrukt i onda pokušavate ga, da tako kažem, dekomponirati na atomske cijeline i te atomske cijeline na novo zamiješati. A u tim nekim novom, ajmo ga tako nazvati, miješanju ili spajanju tih cijelina, tu vam koristi tehnologija e, zato što vam može dati uvid u nešto što vi ne možete zamisliti. Zato sam prije i rekao da imaginacija je u tehnici. Što je, dosta ljudima to zvuči, to može biti filozofska debata, ali ja nisam filozof, ovaj, misle da je imaginacija možda neka... Ono, bož, boži dar ili neka prirodna predispozicija, sigurno i je, ali definitivno ima tu komponentu ovaj, gdje se kroz tehniku i tehnologiju amplificira i ide u neke, u neke nove ovaj, dimenzije. Iza vas je, možete se ukrenuti uh -huh. pogledati, je zgrada koju ste radili za korporaciju koja proizvodi 3D printere i mikročipove? Je, to je natječaj za Amek Corporation, znači oni se bave, patentirali su i proizvode mašine za 3D printati materijale na, atomskom, uh -huh. na atomskoj skali, ne znam da li je to nanoskala ili što god, za, u, kao jedan segment proizvodnje mikročipova. Kako je to iskustvo bilo kad ste to radili? Pa gledajte, bilo je interesantno i iz razloga što je glavni CEO studirao u Americi, ima doktorat u nanoteku nano iz 70, 70-ih, tako negdje krajem 70-ih je bio u Kaliforniji, što onda znači da priča engleski. Ne, zato što to je u suštini rijetkost da imate tako visoko mislim, i prepoznatljive ljude unutar nekog kineskog kineske države, da tako kažem, i relevantne u svojem poslu i kvalitetne, ali da vi možete pričati s njima engleski. Generalno i to ide putem, putem prevodjaca, što onda fali taj jedan kontakt. Tako da to bilo fantastično. U konačnici naš projekt nije prošao. Došli smo do neke zadnje faze. Išlo se na jedno konzervativnije po mojem mišljenju, ovaj, e, rješenje, ali je bilo interesantno vidjeti i komunicirati sa, direktno sa glavnim iz razloga, na primjer, što je on čovjek koji se bavi cijeli život sa tehnologijom, ali jedno od glavnih inputa mu je bio Feng Shui. Znači, taj neki, sad, to zvuči malo možda i ezoterično, ali kada čovjek malo uđe u to, u suštini, to su neki naputci ili mi smo dobili neke naputke u formu grafizma, nacrta koji imaju veze s nekim biofizičkim ovaj procesima. Ali projekt koji je realiziran je projekt prvog hrvatskog IT kampusa u Vodnjanu. Taj IT kampus je važan iz mnogo razloga za Hrvatsku možemo reći, evo zbog toga što istru i ne mapira više samo mm -hmm. kao turističko središte nego i tehnološko, ali i vi često volite istaći upravo taj projekt. Pa, da, točno. Projekt mi je iz više razloga ovaj, poseban, a zato što je nekako, to je početak i tog nekog mojeg studija i angažmana u Hrvatskoj i koincidira sa povratkom, ajmo reći, iz Kalifornije ili relociranjem iz Kalifornije u Pulu. Dodatno, kao što ste rekli, to je, sada mislim da oni, mislim, Sada grade i drugi kampus u Zagrebu i u Sarajevu. Znači oni su postali, ovaj, prije su bili jednog glavnih aktera u svojem, u svojem segmentu posla na svijetu. Sada su dodatno to pojačali, svi znamo sada tko su, prije to bilo manje poznato, što je onda bilo u konačnici interesantno zato što smo imali jedan vrlo ovaj bliski kontakt i bio je intrigantan projekt pošto radite jedan IT kampus doslovno u, u jednoj ruralnoj sredini, predivno malo mjesto, znači grad Vodnjan, ali kontekst je ovaj, predivna priroda, istarski pejzaži, pogled na, na brione, tako da pokušavate nekako dati taj, tu atmosferu opuštenu, ali to je te high teka ili IT industrija, ali istovremeno pokušavate pomiriti taj istarski, ruralni DNA, znači taj, taj neki aspekt zemlje u odnosu na eter, da tako kažem, na, na, na struju, ne, ovako malo Metafizički. uistinu vas fascinira visoka tehnologija, ali vi gradite i kuće za život, odmor, uživanje. Ja. Imamo i dosta, dosta projekta koji su obiteljske kuće ili kuće za rentu, ponajviše obiteljske kuće. I opet je prisutan taj neki aspekt tehnologije. Možda nije visoka tehnologija, ali tehnologija koja se onda vidi e, na načinu na koji je kuća izrealizirana ili u, u ovom primjeru u ove kuće u Fažani e, fasada je napravljena, ventilirana fasada od kamena sa elementima u staklu, e, inženjering ili statika je bila vrlo zahtjevna. E, radili smo to isto sa 13 studio iz Osijeka, komunikacija isto putem e, e, servera. Znači, ta jedna konstantna e, potreba za tehnologijom ili da se mi unaprijedimo u tom segmentu ne da budemo brži, ne da, nego da, niti samo da budemo precizni, jer u konačnici izvedba je prepuštena ajmo ta, ili delegirana, je što nije slučaj u 3D tehnologije delegirana izvođačima radova. Ali ta projektna dokumentacija da je, ajmo tako reći, što točnija, što da obuhvaća što više mogućih e, situacija. Ali nas ta tehnologija i zanima mene iz toga jednog, ja jedan emotivni odnos sa tehnologijom. Meni je tehnologija nešto emotivno. E, to vidimo ponajviše kod djece. Djeca kada vide telefon e, podivljaju, uzbude se, zato što tehnologija je u suštini uzbudljiva. Ne samo za ono što će raditi u budućnosti, nego za ono što radi sada zato što mijenja e, društvene, društvene prakse, moduse i aparate u dobru i u zlu. A dodatno, tehnologija ili uporaba, na primjer smo pričali 3D tehnologije i VR-a u projektiranju, vam daje način da vi uspijete navigirati i anticipirati i sudjelovati u, u, u toj nekoj emociji ili nekom inženjeringu, neko, nekog iskustva koja ja kao arhitekta želim ovaj, oblikovati u nešto materijalno, u nešto prostorno, ne da li to kuća ili neki, ili neki, neki neboder. E, tehnologija vam dopušta da uđete u te prostore, da nešto što ste vi zamislili osjetite, da ga možete poslije iznutra mijenjati i, i da stvarate jedan konstantan ovaj feedback loop. Ima tu stvari koje se sada u tim, ovo su sada e, ajmo tako reći prezentacije, ovaj, za, za klijente oprostite, no, ali ima puno aspekta u fazi projektiranja koji ovdje nisu ovaj, prikazani. gdje vi doslovce možete kroz modele simulacije simulirati takozvani ono wind tunnel, kako se ta zgrada ponaša u odnosu na vjetar jer na neke visoke visine, imate probleme s otvaranjem prozora, potlaka, ali onda to koristite ne samo kao testiranje nečega, nego koristite te inpute kao neke dizajn smjernice. Jer ono što mi je interesantno u tehnologiji, a to je i neka nit vodilja i DNA i, i, i pergole za bijenale i svega toga je u suštini e, e, prirodni procesi. Vi kada dođete ispod, da, da se vratim na pergolu, vi dođete ispod neke klasične mediteranske pergole. Vi imate jedan fantastičan, barem ja osobno, jedan fantastičan osjećaj. Vi osjetite i vjetar, i sunce, i ta priroda koja se penje. Znamo, svi smo vjerovatno bili ispod u tako nekim ovaj situacijama na Mediteranu ali onda vam tehnologija dopušta da vi to možete modelirati. Mi smo i za pergolu koristili ovaj neke matematičke modele koje simuliraju kako se formiraju oblaci. Znači vi ulazite na, iz, iz neke arhitektonske ovaj, pozicije, ali opet ulazite u neke matematičke modele ovaj, i onda vi počnete gledati te vektore. Znači vi počnete nekako vidjeti ili vizualizirati i imati jedan interaktivan ovaj, operativnu, operativnu vezu sa, sa, silama koje formiraju oblake. Ne? E, mislim da taj model nekako najbliže simulira kako se formiraju oblaci ili neki kompleksni sistemi. Ali onda to postane aktivna vektorska linija koju ja mogu u jednom trenutku, da tako kažem, zamrznuti, eksportirati, početi raditi sa njom e, i razmišljati šta je ono u stvarnosti. Da li ono je ono napravljeno od metala, od betona ili od termoplastike. Ali onda moram poznavati ovu tehnologiju. Tako da, to je jedan konstantan feedback loop i koji ima taj segment, istraživački i ovaj drugi u konačnici, četvrta industrijska revolucija je tu, desila se, neke stvari jednostavno možda su nama više dostupne, neke su manje dostupne, ali danas mislim da je u konačnici ako netko nešto želi, ima resurse za to, potrebu i, i želju, Ova, jedan pozitivni pritisak da se sve to može izrealizirati. Magistrirali ste na području urbanizma, ili tako? E, urbane strategije, točno. E, po vašem mišljenju, ova situacija sa koronavirusom, pandemijom, kako će utjecati na urbanizam i arhitekturu? E, na primjer, treba uzeti u obzir da ovaj rad od kuće sasvim sigurno će formirati arhitekturu, ali to ne, taj rad od kuće neće stati? Pa neće. Um, ajmo reći ovako. Um, Cijela ta situacija ili, ili sve što mislim dan danas traje i vidjet ćemo kada će biti kraj, e, tome je stvorila ili napravila je ili instigirala je neke e, procese koji su i hvala Bogu irreversible, nema povratka na staro. Dala je jedan fantastično po meni ubrzanje ovaj, vezano za procese digitalizacije i kod nas, ono, banalno odjednom deset puta više dostavljača putem aplikacija. Nekad biste to kao čekali dvije godine da netko to razvi. To se desilo doslovno u dva, tri mjeseca. Znači, pojavili su se neki novi servisi ovaj, bazirani striktno na, na na digitalnoj, ajmo tako reći, infrastrukturi. Zašto? Zato što je nastala potreba. Tako da i tako neke situacije ovaj, koje možemo ih okarakterizirati kao egzistencijalni rizik, ne, bi rekli existential risk, ljude postave u jednu, u jednu poziciju kao u nekoj partiji šaha, ali onda se opet pokaže potreba da se zadovolje neki primarni, ovaj primarne funkcije. I onda vam dolaze neki novi servisi. To je digitalizacija pokazala tu brzinu, versatilnost i, i agilnost, što je, što je čini fantastično. Tako da Naj, najjači najjači impakt i najjači aspekt definitivno u tome svemu ima mobilni telefon kao device, kao ajmo tako reći alat. E, jer je ovo što, e, što ste vi e, rekli prije je vezano da ljudi će ostati, ne znam sad u kojoj proporciji, na koji način to je neki ovaj fenomen u, u, u fluktuaciji, ali jedan segment ljudi će dalje ili ostaće teži će se i korporacije teže da ljudi rade od kuće jer se pokazalo da je u konačnici efikasnije. Znači stvarno se radi oko efikasnosti, ljudi imaju više vremena za privatni život. To donosi neke svoje reperkuse na livelu kako je organizirana ovaj, kuća ili stan, potreba za dodatnom sobom za rad. Ali mislim da jako puno od svega toga će biti Jači akcent je definitivno na digitalnoj infrastrukturi i, i, na, i na mobitelu, a u kući će ta stvar imati po meni jedan više soft e, efekt e, iz razloga što rješenje mora biti brzo, versatilno i fleksibilno. E, jer ljudi moraju prilagoditi, većina ljudi mora prilagoditi postojeći stan za neku novu e, potrebu ili neku novu situaciju, tako da rijetko koće ići baš rušiti zidove ali će se sve to rješava sa tim nekim soft. Znači, a, akustični elementi, možda neki inflatable ili ono... E, ima cijela jedna paleta tih neinvazivnih rješenja, što su možda više u domeni e, dizajna nego same arhitekture. Ono što je tu interesantno za arhitekte je mapirati i imati uho, malo ko neki siz, sizmografi, e, za šta to u konačnici, konačnici proizvodi na levelu tih behaviora. Kako mi shvaćamo šta je kuhinja, šta je taj otok mm -hmm. u kuhinji, šta je dnevni boravak. Znači, te neke kategorije koje izgledaju kao da su e, monolitne, jer jesu, iz razloga što su inertne. Jer generalno ljudi, e, ja to vidim kroz moje klijente, e, oni vam žele atraktivnu ili manje atraktivnu kuću, da, da, da to pojednostavim, kompleksniju ili manje kompleksniju, ali na kraju ono što očekuju od dnevnog boravka da performira je je standardno. Znači, to može biti samo veći ili manji, bolji pogled ili manji pogled, ali pogled... Eh, tako da je to već poznato. A, I to je jedan inertni sistem koji se teško mijenja, a mijenja se eh, samo tržišno generalno ljudi prate trendove, prate novine i onda počinju vidjeti da tamo se prikazuje dnevni boravak na taj način. Znači oni će prije vjerovati novinama i trendu nego nekom arhitektu. To je na, na, na velike, na velike e, brojeve. Ali sada kad se desi neka nova situacija, oni moraju sami sebe prilagoditi nekoj situaciji i onda oni sami su e, da tako kažem u poziciji da moraju mijenjati neke navike i da moraju mijenjati neke neke stvari oko, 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 oko koncepiranja šta njim je dnevni boravak i distribucija između kuhinje i privatnosti i djeca, tako da se dešava nešto što mi arhitekti bi nam trebalo jedna dekada da možemo Ovaj, da tako kažem, klijente usmjeriti prema tome, a to sada iz potrebe je jednostavno akcelerirano. Tako da treba samo to mapirati. Ja još bih htjela skrenuti pozornost. Duže vrijeme ste na relaciji i pula Pripremili ste gledateljima u istinu atraktivan video vezan za nebodere. Kakav je to projekt? Nastavljaju li ljudi i dalje živjeti u neboderima <laughs> s obzirom na gradove budućnosti? Ma definitivno to, mislim, ja gledajte, nitko, nitko nema, nitko ne zna kako će izgledati gradovi budućnosti. Ljudi vole zamišljati. Ono što je važno je ovaj, zna se u kojem smjeru ide, zna se, zna se koji su trendovi. Znači, zelena i plava infrastruktura, tehnologija. Mobilna tehnologija ključna. Ne? Rješenje prometa sa sa, sa autima bez vozača. Znači, taj jedan aspekt da jednostavno grad e, nudi novu paletu servisa koji postanu automatizirani. Ne? Znači, od auta do, do javnog prometa. Ne? Ovaj, e, to će u konačnici... E, mi gled, imamo sve komponente, i one se pomalo slažu. Ali to je isto pod utjecajem tržišta. Znači, ne postoji, nema smisla zamišljati grad budućnosti i njega abstrahirati van e, tržišta i trendova na tržištu. A vratimo se na te nebude, jer zaista su zanimljivi. A, ove, da. Ovo je natječaj koji smo napravili u Kini, u Xi'an. To je za neku ime iskreno ne znam, teško mi ga izgovoriti na kineski, ne znam kineski, ali to je njihova, ajmo reći, INA. Uh -huh. To su njihovi uredi tamo. I to je sada interesantno iz kojeg razloga. Znači, <coughs> oni su tražili atraktivne e, poslovne prostore, ali na način da imate dva nebodera koji su spojeni i da daju jedan jaki, opet ikonski, ajmo tako reći, segment na skyline da su prepoznatljivi, ali istovremeno sa nekim jakim akcentom na, na zeleno, ajmo ga to tako nazvati, I, i kako rješavati oborinske vode i sve to. Tako da je m, projekte zamišljen ko dva vertikalna, ajmo znači krenuli smo da napravimo dva vertikalna nebodera, onda smo ih zaokrenuli ili zatvistali, to smo radili kroz neke parametričke procese i onda smo počeli te kockice ovaj, da imaju interakciju, ajmo tako kao i neki trodimenzionalni pikseli, da imaju interakciju jedan sa drugim kroz neke aspekte kretanja vjetra, neke modele simulacije. Zašto? Zato što smo onda na taj način ovaj, dobili kao tu neku ruku koja to dvoje povezuje, ali pošto smo radili sa tim nekim atomskim celinama, trodimenzionalnih piksela, onda smo počeli ih zamišljati kao neke kaskade, da se onda gore rade zeleni vrtovi, onda vi dobite tako jedan ovaj, jednu zelenu infrastrukturu koja je kaskadno napravljena gdje ljudi onda mogu izlaziti vani koja počinje kao pomalo kolonizirati da tako kažem projekt. Zaista želim vam puno uspjeha u daljnjem radu i hvala vam lijepo na gostovanju emisije Artala Cart. Hvala vama. Dragi gledatelji, slijedi film koji smo vam obećali o majstorima moderne arhitekture i dizajna, paru Alvaru i Alto. To je prvi film koji prikazuje intimnu ljubavnu priču čudesnog para koji je dijelio život i veliki žar za organsku arhitekturu po mjeri čovjeka. Uživajte!